Dakle, Europska komisija je zaključila da u Hrvatskoj temelj korupcije i organiziranog kriminala imaju svoje uporište upravo u bivšoj UDBI i KOS-u. U Hrvatskoj možemo reći vlada, ja bih rekla, to je vladavina crvenog plemstva. Jer tu nije više samo riječ o onim ljudima koji su bili izravni dionici tog sustava, nego su tu i njihova djeca. Tko je Plenković? Tko je Božinović? Tko je Jandroković? Tko je Šeparović? Tko je Nobilo? Tko je Prodanović? Tko je Vladimir Šeks? I svi ti ljudi su danas kroz mainstream, kroz pozicije u državi, vrlo važni čimbenici. Nameću nam se i upravljaju. Dakle, Hrvatska je doslovno taoc jedne uske skupine koja je ekstremno bogata. Ta uska skupina uzurpatora koja je korumpirala i blokirala hrvatske institucije. Prije svega sudstvo i medije. Njima naravno da nije u interesu da se stvari rasvjetljavaju. Svatko treba biti priveden pred lice pravde za sve što je činio na štetu hrvatskih građana i Hrvatske države.